da imamo preko 150 pokojnika u raslanim komorama u trenutku u nekakvim zimskim mjesecima. Jel? Ovih 45 kremacija, ne znam da li ste znali ili niste znali, odvijaju se na tri peći, to jest pet pokojnika po peći po smjeni i mi vam vrlo često radimo tri smjene. Dvije smjene radimo uvijek, govorimo o kremacijama, a počeli smo zapravo od sutra, evo to moram reći zbog porasta potreba za ispraćajima, od sutra radimo i duže u popodnevnim satima i u ispraćajnim dvoranama. Znači ovaj objekt i ova ekipa koja radi ovdje svaki dan, radi u dvije smjene, krematori nerijetko u tri smjene. Komore vam izgledaju ovako, mi vam danas pokazat ćemo i raslanu komoru, naravno bez pokojnika, ali da vidite otprilike kako to izgleda. Imamo četiri raslane komore i naš raslani kapacitet je preko 200 pokojnika sada sa svim investicijama koje smo napravili. Ispraćaj je u dvorani, druga obitelj je u dvorani. Kada ljest prođe kroz propadalište, taj ispraćaj je gotov. Iz odra drugi ljes ide sporednim hodnikom unutra i zapravo paralelno radimo na neki način četiri ceremonije u dvije dvorane, jel? Dobro, sad ću. Sobu, tu se vrte prezentacije, vrši se dogovor glazbe itd. Ispred vas se nalazi manipulativni hodnik gdje se nalaze četiri rasadne komore u kojima pokojnici čekaju ili kremaciju ili ispraćaj. Ovdje se dešava sva manipulacija pokojnicima u smislu stavljanja na katafalk i postavljanja pokojnika na odar ili u ispraćajnu dvoranu. Neki naravno ne idu na ispraćaj, neki su direktno došli na kremaciju i zapravo čekaju na neki način svoj red za kremacijske peće. Znači, pogledajte. Prije vam to ovako izgleda na nekakvim policima. Na dvije razine se nalazi. Ste prohodali preko dimovodnih kanala, znači ona tri dimnjaka koja vidite vani. Dimovodni kanali idu iz peći u ovu sobu i prema vani. U zakonskoj smo obvezi mjeriti emisije CO kontinuirano i još godišnje moramo nekoliko plinova kontrolirati nekakvim periodičkim mjerenjima. Ali kontinuirano imamo senzore na dimnjacima krematskih peći kako bi kontrolirali da ne prekoračimo granicu CO, mislim da je 100 grama po metru kubno ovak na pamet. Ne? Komentara bilo je svašta, naš telefon se dosta užalio, bilo je puno pohvala, a bilo je neka pokoda, pa kako možete, pa kako ne možete. Evo, željeli smo baš da vidimo da i pružimo svima vama šansu i da prenesete proces koji je takav kakav je. Svi smo se rodili, svi nažalost i umiremo, a na dostojanstven način trudimo se da to napravimo najbolje što je moguće. Još jednom, Matija, ovo je vjerojatno onako najteži dio za ljude koji su ovdje prvi put, jel? Ja?